ogromno iznenađenje Akupi. Za sada poražena, pokušali su gosti Aleksa Petrović i Vučević. Budućnosti iz igre izašao igrač sa brojem 14, Orešan. Iđe na kipi Trejala, iz igra izlaz igrač. Dva jedan za Trejala, strelac gola, Admir Kecar, broj 14. Izvan ekipe budućnosti iz igre. Žuti karton za Kecar Admir, sa njegovim ulaz igrač sa brojem 32, Petrović Igor. Izvan ekipe budućnosti iz igre izašao igrač sa brojem 25, Avram Radovan, sa njega ušao igrač sa brojem 10, Jaličić Žarko. Žutkarci dobio igrač Trejala sa brojem 17, Jovanović Ivica.
Izvan ekipi trejala iz igre iza Šegljak sa vremen 17. Jovanović Čivica umjesto njega u... Završena utakmica, pobjedom Trejala rezultatom 2:1.